Pozdrav svima, evo, siguran sam da ste svi čuli za one ljude na američkim ulicama što se klade gdje, ispod koje čaše, papirić ili neka loptica. Izmješaju čaše, onda vi kažete ovdje, na primjer nije ovdje i onda izgubite novce. Ali ovaj put ja ću nešto puno čitije napraviti i nešto puno bolje. Ja ću to napraviti sa vodom. Znači, ista stvar, uzet ćemo vodu, nasipat ćemo u jednu od ovih čaša. I ja ću čaše naravno izmiješati. Dobro, pazite. U kojoj čaši je voda? Kažete slobodno nekad. Na ovoj? Ne, nije na ovoj čaši. Nije u ovoj čaši, nije ni u ovoj. A nije ni u ovoj. Voda je potpuno nestala. Hvala.